Cool this thing in. Pomolimo se, Gospodine, ojačaj u nama vjeru. Ivan iskreno svjedočio za Krista, njegovim zagovorom podaj da dostojno živimo Kristovo evanđelje i surađujemo na širenju evanđelske vjere. O Kristu Gospodinu naše. Amen. Uputimo se u miru. Svećenici idu ispred kipa Svetoga Ivana, župni zbor ide iza kipa Svetoga Ivana.
Krista, da nam dade srca čista, molitvice svakog dana, tražit pomoć od imana. Sveti Ivane, thank you.
prije pa uvijek. Vidimo je. Uvijekimo za Jerovaj. Thank you.
Oca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. I Duhom Tvojim. Braće i sestre, Ivan Krstitelj, evo svetkovina je njegova mučeništva i smrti, koju na poseban način ovdje spominjemo. Reću na početku, Isus u ono doba mnoštvu naroda za Ivana reče: što ste izišli gledati ljudi u pustinji, trsku koju vjetar njiše? Jer ste izišli gledati čovjeka u mekušaste haljine obučena? Proroka, da, kažem vam, i više nego proroka. Dakle, u navještanju istine kod njega ne bi ni klimanja, ni uljepšavanja, već sve i svima po istini, od kralja pa naniže. Riječ je o čovjeku, što smo mi, nažalost, poprilično pri sebi zanemarili, sa čvrstim stavom i dostojanstvom u obrani Božjega svijeta koji dolazi po Isusu Kristu. A kako su se ljudi udaljili od Boga, doslovno narod prodan u ropstvo grijeha. U njemu se je otvoreno po svim stranama izjavljivalo: nemamo potrebe za Bogom. Sami smo sebi dostatni i sami sebe svojom, ne znam, ljepotom i dobrim djelima možemo spasiti. Ma ne treba nam Božja milost. Evo, srž Ivanove poruke je bila: ne može tako. Neće ići tako, obratite se. Približilo se i kraljevstvo nebesko, što bi značilo: od zla se treba, narode moj, odvratiti, osobno se treba poniziti, Boga tražiti i njemu se trebamo okrenuti, za ludu sve drugo. Evo, dosljedno ovome i mi se danas, a svašta živimo i oprobavamo, ponizimo. Evo, nužno i dužno na početku ove svete mise oproštenje od Boga zamolimo, kako bismo razumjeli barem malo današnjeg sveca i od njegove svetkovine, evo, danas duhovnu korist imali. Ispovjedam se. Bogu sve moguće, i nama braćo, da se riješi mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas za djevicu, sve angele i svete, i vas braćo, da se molite za me. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Thank you.
Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože, Oče svemogući, Gospodine Sine jedinorođeni, Isuse Hriste, Gospodine Bože, Jagnjeće Boži, Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, Svetom Ivanu Krstitelju dao da bude preteča Tvoga Sina u rođenju i smrti. On je podnio mučeništvo za istinu i pravdu, daj da se i mi borimo za širenje i priznanje Tvoje nauke. Po Gospodinu našemu Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje Bogu sve vijeke vjekova. Evo, pa ćemo poslušati u ovoj zgodi i prigodi Božju riječ. Govorim sve što ti ja zapovjedim, ne držči pred njima. Čitanje knjige proroka Jeremije. U one dane dođe mi riječ Gospodnja. Ti bedra svoja sad opaši, ustaj pa ćeš im govoriti sve što ti ja zapovjedim. Ne držči pred njima, da ne bih morao učiniti da uzdršćeš pred njima. Danas te evo postavljam kao grad utvrđeni, kao stup željezni, ko zidinu brončanu protiv sve zemlje, protiv kraljeva i knezova judejskih, svećenika i naroda ove zemlje. I borit će se s tobom, ali te neće nadvladati, jer ja sam s tobom da te izbavim. Riječ je Gospodnja. Boruha. Tebi se, Gospodine, utječem, ne daj da se ikada postidim. U pravdi me svojoj spasi i izbavi, prikloni mi uho k meni i spasi me. Ljubite, Gospodine, budi mi hrib utočišta i čvrsta utvrda spasenja, jer ti si stjena i utvrda moja. Bože moj, istrpni me iz ruku zlotvora, iz šake silnika i tlačitelja. Ljubite, Gospodine, prepusti moja. Jer ti si, o Gospodine, ufanje moje, Gospodine, uzdanje od moje mladosti. Na te se oslanjam od utrobe, ti si mi zaštitnik od majčina krila. Ljubite, Gospodine, krepost i moja.
usta će moja razlašivati pravednost Tvoju, povazdan pomoć Tvoju. Bože, Ti mi biješe učitelj od mladosti moje i sve do sada navještam čudesa Tvoja. Ljubim Te, Gospodine, Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Rimljanima. Braćo, ako je Bog za nas, tko će protiv nas? Ta on ni svog sina ne poštedje, nego ga za sve nas preda. Kako nam onda s njime neće sve darovati? Tko će optužiti izabranike Božje? Bog opravdava. Tko će osuditi? Krist Isus umrije, što više i uskrsnu, On je iz desna Bogu, On se baš zauzima za nas. Tko će nas rastaviti od ljubavi Kristove? Nevolje, tjeskoba, progonstvo, glad, golotinja, pogibao, mač. Kao što je pisano, poradi tebe ubijaju nas dan za danom. I mi smo im ko ovce za klanje. U svemu tome nadmoćno pobjeđujemo po onome koji nas uzljubi. Uvjeren sam doista, ni smrt, ni život, ni anđeli, ni vlasti, ni sadašnjost, ni budućnost, ni sile, ni dubina, ni visina, ni ikoji drugi stvor neće nas moći rastaviti od ljubavi Božje, u Kristu Isusu, Gospodinu našemu. Riječ je Gospodnja. Progonjenima zbog pravednosti, njihovo je kraljevstvo nebesko. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Navještaj svetog evanđelja po Marku. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme Herod bijaše dao uhititi Ivana i svezati ga u tamnici zbog Herodijade, žene brata svoga Filipa, kojem se bio ženio. Budući da Ivan govoraše Herodu, ne smiješ imati žene brata svoga, Herodijada ga mrzila i htjela ga ubiti, ali nije mogla, jer se Herod bojao Ivana, znajući da je on čovjek pravedan i svet, pa ga je štitio. I kad god bi ga slušao, uvelike bi se zbunio, a rado ga je slušao. I dođe zgodan dan kad Herod o svom rođendanu priredi gozbu svojim velikašima, časnicima i prvacima galilejskim. Uđe kći Herodijadina iz zaplesa. Svidje se Herodu i sustolnicima. Kralj reče tada djevojci, zaišti od mene što god hoćeš i daću ti. I zakleo se, što god zaišteš od mene daću ti, pa taman to bilo pola svoga kraljevstva. Ona iziđe pa će svojoj materi, što da zaištem? A ona će glavu Ivana Krstitelja. I odmah žurno uđe kralju te zaište, hoću da mi odmah dadeš na pladnju glavu Ivana Krstitelja. Ožalosti se kralj, ali zbog zakletve i sustolnika ne htje da je odbiti. Kralj odmah posla krvnika i naredi da donese glavu Ivanovu. On ode, odrubi mu glavu u tamnici, donese na pladnju i dade djevojci, a djevojka materi.
Kad zato dočuše Ivanovi učenici, dođoše i uzeše njegovo tijelo i položiše ga u grob. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Evo, braće moje i sestre, malo ćemo stati, zaustaviti se, evo, neko se negdje spustiti, sjesti, pa i na nogama, evo, neće biti dugo, no vrlo iskreno i vrlo izravno, vezano uz mučeništvo i smrt Ivana Krstitelja. Evo reću na početku kako o njemu govore sva četiri evanđelja. Očito se radi o veoma važnoj osobi onoga vremena, čovjeku koji je bio na poseban način povezan s Isusom, našim otkupiteljem i spasiteljem. Ivanov se život dodiruje s Gospodinovim, a vremenski se djelomično s njime i poklapa. Evo, evanđelja Isusa i Ivana dovode po majkama i u genetsku, odnosno rodbinsku vezu. Tako da u svakom slučaju njegovo rođenje pokazuje da je bio darovan od Boga i da je imao posebnu zadaću pripraviti narod za Isusov javni nastup, obznanu kraljevstva za njegov dolazak. Evo, njegov isposnički boravak u pustinji, propovjedanje i krštavanje ljudi na jednom od gazova rijeke Jordana bio je jedan vid pokore, kajanja, ne znam, sve narodne spremnosti za susret s Isusom. U evanđeljima je zabilježeno s kolikom je snagom i kakvom oštrinom nastupao u javnosti. Ja ću reći onako slobodno, njegove propovjedi nisu imale, evo zovem to tako, nekako kružne tokove. Ono, kada se na mjestu vrti, riječi kruže, a ništa se ne kaže. Od čega smo danas izvrsni majsteri na svim razinama. Većivan je izravno ukazivao na osušeno, na trulo i sve divlje uduži popjeku u narodu koga je jako volio i zato što ga je volio mu je izravno i govorio i svojim riječima svjetao i samo svjetao. Šuti. Vidite što reći, evo, i tako, kada je središte današnjeg dana njegovo mučeništvo i smrt, dakle je smrt proroka i vezano u to, evo kako razmišljati, ima razmišljanje izazivati ili i tebe izazivati. Proročni poziv i proroštvo, kao tako Bog po svome duhu, u svakom naraštaju izabranima stavlja na ramena, na pleća, s ciljem da se u vremenu u kome se isti čovjek i prorok živi, po njemu sam Bog čuje. Bog govori, on je njegova sjena, on je njegov glas, on je njegova riječ. I kada je u pitanju prorok, ne radi se o čovjeku izuzetne pameti. Nemojmo tako misliti, i neki čuveni škola. I od toga imamo posuda i koliko hoćete, ali reći ću, svi školovani istovremeno nisu i pametni. A školovani ujedno i pametni nisu uvijek i proroci. Evo, često su proroci bili pastiri, birani iz običnih društvenih slojeva. I kada je riječ o proroku, prvenstveno je riječ o čovjeku koji s onim što je Božje i istinito ne trguje, već bilo zgodno ili nezgodno, privatno, javno, istinito i samo istinito iznosi i čitavim sobom istinu brani. Tako da s ovim pozivom nespojiv je unosni obrt i bilo kakva osobna životna ugoda. I onda je bilo, ja ću reći ovako malo, i komfornih stanova po atraktivnim četvrtima metropole Jeruzalema. Bilo je i onda ladanjskih kuća, vikend apartmana, rekli bismo danas s bazenima,
pri obali Galilejskog mora i rukavcima rijeke Jordana. Mogao se je možda, a bio je bistar očito, i to dosta lagano ući u administraciju i urede državne uprave i živjeti bezbrižno, ali on i samo to je prorok i to je proroštvo, jer Božju istinu nije podredio osobnom standardu. Ili sigurnom sjedanju plaće od 5. do 9. 10. gdje su svi tako ako ne sjedne, ako ne legne na moj tekući račun. Evo, poput lava u pustinju svoje vrijeme je doslovno rikao. Budio pozaspali narod, zauzimajući se za čistoću vjere i duhovno zdravlje svih, prokazujući grijehe svima ovdje. Kralja Izraela je riješio o Herodu Antipi, jeli, koga su svi veličali i mnogi mu se klanjali, njega je izravno upozorio što će ga ubrzo stajati i glave, evo to mi danas spominjemo, njegovom učeništvu. I rekao mu je kako njegov život koga živi u priležništvu sa ženom svoga brata Filipa ili sa svojom nevjestom nije u redu. A drugi su se klanjali. Herode, ne valja ti takav posao. Isto je tako često izravno opominjao i religiozne vođe, velike svećenike onoga doba, ondašnje suce, dobro plaćene dvorske, kadrovirane, namještene ili bolje, lažne svećenike i proroke. Dakle, ljude koji su trebali biti u zvanju i slobodni i jasni, ali jesu se dali ucijeniti pozicijama i komadima, muljali su i postali mrtvaci i isključiva svrha sami sebi. Ove i ovakve politička je vlast u ono doba imala samo za ukrasnu ikebanu i pokriće u svojim političkim cirkusima. Međutim, Ivan nije bio ni dvorijanin, ni dodvorica, a nije bio ni domaći izdajnik. Svima je govorio kako puko i samo izvansko prizivanje na strostvo, tu genetiku s Abrahamom ili jedomska prošlost i vjerska tradicija, neće vam baš ništa koristiti ako svi ne počnu biti i bivati u svome srcu, u svojoj duši, iznutra bolji. Ja ću reći, dajte malo, pokrenite se u razmišljanju. Ma i njemu je ostalom, kao svakom drugom čovjeku, svakodnevno bilo potrebno jelo i odjelo. I sam je znao kako je teletina bolja od skakavaca. Ali on ni pod cijenom okolne skakavce i guštere jesti ili preživljavati od onoga što se nađe u prirodi i odjevati se ako bi ustrebalo i lišćem i devinom kožom, od istine nije uzmicano. I to je prorok. Reću, nije on bio lud, a mi danas pametni, već on je bio pošten, on je bio Božji čovjek. On je bio svet, a mi smo uglavnom licemjeri jer istinu prodajemo za dobru teletinu i za slavu ovoga svijeta. Reću, u duhovno-moralnom pogledu našeg vremena, u svijetu, a uvelike i kod nas, stanje je jedne nemile moralne kaljuže, u kojoj se već na sve strane, a bez ozbiljne i odgovorne obrane, onako nešto malo, ali nema tu odgovornosti, na sve strane se vrte i kolo vode otrovne zujere, žvrkače. Otvorite riječnik hrvatskog jezika pa ćete vidjeti ime za njih, muhe, metalik, zelene boje. To ime temeljnih prava i sloboda i to i je sotanska zavrzama ove suverenosti i ovoga našega novoga, nazovimo novoga novoga. Nešto nam se osporava baš to temeljno pravo i sloboda, bilo na vlastitu samobitnost, bilo sloboda na vjeru,
pravo na obitelj po Božjoj zamisli i zdravoj ljudskoj prirodi, osporava nam se pravo na školovanje ili već u školi pravo na zdrav istin i nauk, mali se krivotvori. Tako da nikada nije bilo takvog strada, duhovnog i mentalnog mulja i većeg rodstva od ovog današnjega i to upakirano i nažalost od nas je prihvaćeno pod napredak iz takozvanog sloga. I tako se gubljenje slobode i to je ono što je tragično danas provodi, zamislite, u ime slobode. Evo sad ne gledamo, izazivati, kako ono što smo nekoj držali iz opračenosti, danas slovi kao krepost i izvor svekolikog ponosa, Bože, čista rugoba među nama postaje javna i zakonita ljepota, te već sukob u glavama vaše naše djece. Iz dana u dan smo sve manje samostojni, a sve više ovisnici i kolonije. To si i uvijek si imao. Dobro. Kaj znaš šta? Ima već jedna četiri tjedna. Sve manje smo samostojni, a sve više ovisnici. Ti? Hoće. Raz, doći, a sve više na otvorenoj strahotnici, sve manje uz interes svoga naroda, svoje branitelja, svoje časne prošlosti, a više matošće reći uz ne znam čije interese i za volju koga je častio. Ovdje, ne samo ovo razmišljati, jedan obraz koji se dogodi u nama iza leđa, u kojem domoljublje u nas začuje, dok izdajstvo i neprijateljstvo napreduje zemlju i državu. To može biti samo u bolesnim glavama ili ljudima koji su se oprostili sa zdravom. Ljudbu koja je utemeljila vjera ljudi u Boga i kršćanstvo, koja počiva poglavito na židovsko kršćanstvo i grčko-rimskoj civilizaciji. To smo mi, to je Europa, to je naša prošlost. Danas nam ciljano vraćaju u močvar, u vrijeme prije kršćanstva. Cijeli taj silazni put iz normalnoga u novo normalno, agresivno, evo svima nameću i nazivaju napretkom, a to je, evo ja kažem, čista tiranija prostote. Tako da kršćanski moral, kršćanska slika o čovjeku, kršćansko razmišljanje, evo to se danas smatra zastarjenim. U središtu pozornosti nam stavljaju samo nebitno i putem svojih digitalnih sadržaja, digitalnim totalitarizmom spretno vrše idiotizaciju mlađih naraštaja. Dođe na vjenčanje, ne zna zašto je došlo, ne zna reći zašto je došlo. Tako da posljednje je jedna, to je drugo, ta je opća revolucija. Prihvatili nazivati tminu za svjetlo i postali smo njihov obični potrošač, obična roba, obični rob, vrtimo se i nabavljamo nepotrebne stvari. Evo reći, abortus. Ubojstva djece u utrobi majke, ili nekog ću citirati, nije bitno, ali lijepo je rekao, tolike nevine žrtve na oltaru naše sebičnosti. Nije to da mi nemamo, pa nećemo roditi, nego mi smo sebični i ne želimo dati. A s druge strane, ubojstva staraca u bolesti ili nemoći, kao i sućuti medicinski potpomognuta smrt, razaranje i kršenje naravnog ili nadnaravnog zakona prihvaćamo kao nešto dobro i kao nekakav napredak. E,
citiram, mi smo demokršćanska stranka desnoga centra. Mi smatramo da život započinje začećem, ali isto poštujemo pravo žene na izbor i zdravlje. Odnedavno nas i ovako poučavaju. Ja ću reći s ovoga mjesta, ma ne može i ovako i po potrebi, kako bi se svidjeli bolesnom i već umirućem za udarajućem zapadu i onako utvarati. Nema tamnijeg mjesta na zemlji od onoga na kom se zarađuje i bogati na samrti nevine djece. Kristić je opet nedavno jednako prijetvorno, licemjerno, kako obitelj drže temeljnom vrijednosti društva, ali kažu, mudraci poštuju i druge oblike obiteljskog života. Drugim riječima, što se nas tiče, obitelj može biti nešto nemoguće. Očito, evo ja ću reći, svima nam je jasno. Unutar smo neiskrenosti i otvorenog rata protiv svega normalnoga i moralnoga. U vremenu smo u kome nam se nameće ne duh Boži, nego duh Antikrista. Rastakanje kršćanske vjere, izvrnute opće vrijednosti, reću zabavno i ugodno, ili estradne bakanalije i profani spektakli zamijenili su kulturno i duhovno ili dobro i istinito. Tako da u svijetu općenito, a i nad nama, stoluje vlast isključivo sebičnih interesa i samo uspjeh vlastitih probitaka. Evo razoreno i rastavljeno društvo, i to na skupinu obogaćenih, onih kojima je domovina samo novac, i na mnoštvo sirotinje i onih kojima je jedino bogatstvo ta domovina krvlju zalivena i branjena. Obiteljski život u rasulu razmjera do sada u ljudskoj povijesti nezabilježenih. Tako da vrijeme u koje mnogi udomljavaju, ja to grlato govorim, pse, pogledaj po Benkovcu, po Zadru, suvolice, oblače ih, zamislite, kaputiće kupuju i pribijaju u svoje grudi, a ti isti svoje roditelje od sebe dalje odbacuju. Na gomile u staračke domove slažu. E, to je vladavina i vrijeme idiota. I to je, nažalost, naše doba, kažemo napredno, međutim, ja kažem doba u kome vlada nevaljalost, slijepilo, podaništvo, doba u kojem vlada vrtoglavica besmisla, ispraznosti i velikog sebičnjaštva. U svemu ovome pomalo razdijeljena i sama naša crkva, moja, ja život založio za tu crkvu i Boga i svoj narod i tako dalje. Ili tako je uočljiva nespremnost i nas, njezinih pastira, da budemo istinski duhovni oci, proroci. Sotonin je mrak prodro i raširio se sve do vrha, reći će sveti papa Pavao VI, to je već davno, što je tek danas, on je to rekao 77. godine, prigodom 60. obljetnice ukazanja Gospe u Fatimi. Duh manekenstva ili vanjskog isticanja, sviđanja i dopadanja drugima i ovome svijetu je tako često prisutan i to je nažalost potisnulo duh samozatajnosti, duh poniznosti, potisnulo je duh samog mučeništva. Ivan više ne vrijedi, koji je glavu založio za istinu, da ne kažemo Kolbeu, da ne kažemo ovih dana ko pamti, kome je to ostalo prisutno. Jedan svećenik u Italiji je odbio respirator u ovoj epidemiologiji i neka se spasi drugi čovjek, on je luđak.
Drugim riječima, ostali smo, evo, završavam ja ovu svoju misao, bez straha Božjega. I kako već nizašto ne drhtimo pred Bogom sve moguće, počeli to nemilo drhtati i laskati lažnim i prijetvornim ljudima, uprli u dogovore s carstvima ovoga svijeta umjesto u prokazivanje zala koja ta carstva proizvode i u svijetu podržavaju, evo uslijed čega imamo tako raširenu opću razumsku smućenost, vjersku nepoučenost i duhovnu pothranjenost ili pri sebi izvjesnu neprirodnu podbuhlost. Ma boj se Boga da se ne moraš bojati ovog i ovakvog svijeta. I nisu nam uopće potrebni prazni govori, truli dogovori, već nam je danas potreban i to žurno potreban netko tko je bogobojazan i od ovog i ovakvog svijeta slobodan, kao što je bio Ivan Krstitelj, netko tko će umijećem riječi i svojim dosljednim življenjem, ako bi ustrebalo zbog toga i skakavce jesti, ali evanđelske istine učiniti jasnima i uvjerljivima. Potrebni su nam nepokolebljivi ljudi, svjedoci, istinski. Potrebni su nam danas više nego ikada ljudi od duha i samim time potrebni su nam učenici, jer nema učeništva bez mučeništva. Evo i završavam u svemu spomenutome. Evo, ni mi se ne smijemo zadovoljiti samo s vanjskim izgledom i punim želucem. Dobro, ručak je potreban, ali ono, blagdane pretvarati u sajmove. I u ovoj naopakosti ili opakosti ne smijemo živjeti nezainteresirano i ravnodušno, već je svakome od nas potrebno žurno napraviti osobni odmak od zla i otvoriti se prema dobru koje jedino od Boga dolazi. Evo, u ime toga jačega koji iz budućnosti dolazi, Ivan je krštavao sve koji su mu dolazili, time su oni prihvaćali rad na sebi i stavivši glavu na kocku upozoravao na vrijednost i plodove osobnog obraćenja koje se mora prepoznavati u životu i dijelima svakoga od nas. Vjerujem u jednoga Boga. Stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jednoga Sina Božjega, a i radi našega spasenja sišao s nebesa. Gospe također za nas pod Poncijem Pilatom učini pokopan i uskrsno treći dan po Svetom pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Otca i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljestvu neće biti kraja. I u duha svetoga Gospodina i životvorca, Otcem i Sinom skupa časti zajedno slavi, koji je govorio po prorocima i u jedinu svetu katoličku i apostolsku crkvu, i spovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha.
Pomolimo se, braćo i sestre, nebeskom Ocu, recimo zajedno i ponavljajmo, ako treba vičimo, Gospodine, usliši nas. Gospodine, usliši nas. Ivana Krstitelja posvetio si u majčinu krilu. Posveti sve ljude u sakramentu krštenja. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Ivanovo rođenje obradovalo je mnoge. Daj da u našem narodu bude mnogo rođenja na radost svekolikog naroda. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Daj da svi kršćani radosno svjedoče ljubav Kristu Spasitelju. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Daj da prestanu svaka osveta i ubijanje u našoj domovini i po svemu svijetu. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Daj da naši pokojnici dođu u nebesko društvo Ivanu Krstitelju. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Primi, Gospodine, naše molitve koje smo ti uputili na ovoj svetkovini. Daj da nas njegov zagovor uvijek prati po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Braćo i sestre, da naša sveta misa bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi.
Gospodine, po ovim darovima koje ti prinosimo, daj nam hoditi pravim putem što ga je u pustinji učio sveti Ivan i svojom ga krvlju snažno posvjedočio. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti Oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. Ti si njegova preteču Ivana Krstitelja posvetio još u majčinu krilu, a Krist ga je nazvao većim od sviju rođenih od žene. Svojim rođenjem Ivan je obradovao mnoge, jedini je od svih proroka pokazao jaganjca koji oduzima grijehe svijeta. U Jordanu je krstio Krista, začetnika novog krštenja, i vjerno svjedočenje zapečatio mučeničkom krvlju. I stoga te sa svim nebeskim silama na zemlji vazda slavimo pjevajući bez prestanka. Sveci Gospodine, izvore svake svetosti, tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ovaj darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze i kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen.
tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, nadješamo. Tvoje smrće stavimo. Tvoju sami, Gospodine, slaveći, dakle, spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruž života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, u savršoj ljubavi zajedno s papom našim Franom i biskupima našim Milanom i Želimirom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestara koji su šu nadu skrsnuća i svih koji preminuši u tom smilovanju, vedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrnimo biti sudionici vječnog života, s blažom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blažnim Josipom njezin završnikom, s blažnim apostolima, sa svetim Ivanom i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristu, Is Kristo mio, o Kristu, Tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vijekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i Kristovim primjerom poučeni, usuđujemo se moliti. Otče naš, koji jesi na nebesima, svetice. Kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj daje. Molimo, ne gledaj naše grijehe, već vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vas da s vama. Evo, pružite znak mira, ako hoćete, ako ne, stojite.
Evo jaganjca Božjega, evo onoga koji oduzima grijeh svijeta. Blago pozvanima na gozbu jagančevu. Thank you.
nas je ti stavio. Nas je negdje kraju stavio. Zovim drugim. Zovim za vlastitu dušu. Ivana, kako si? Ostatak dira. Ja, četiri puta. Bogu hvala. Ja, tako je. Pomolimo se, Gospodine, danas slavimo nebeski rođendan Svetog Ivana Krstitelja, daj da živom vjerom častimo spasenje, što ga ova gozba označuje, iskusimo njegovo djelovanje, po Kristu Gospodinu naše. Na kraju nekoliko riječi, najprije tehnička stvar, danas poslije podne u 18 sati će biti sveta misa u župnoj crkvi s nakanom da pokojne koji su stradali tijekom Domovinskog rata, a inače kroz krvavu povijest ove župne zajednice. Isto tako poznato je našem narodu da gladan čovjek za kruh ne zahvaljuje. Isto tako, ni bolestan čovjek liječniku za zdravlje ne zahvaljuje. Tako bih rekao da i mi isto, kao vjernici, ne zahvaljujemo za ono što smo danas čuli i doživjeli, nego to smo, mi smo toga potrebni. I zato ono što smo čuli, ono što smo doživjeli, neka zagovornik Svetoga Ivana u našem životu živi i neka se svjedoči gdje god jesmo. Zahvaljujem braćim svećenicima koji su svojim prisutnošću uzvaličali ovo slavlje. Zahvaljujem župnom zboru iz Kistanja koji su animirali ovo slavlje. A isto tako je Bogu hvala i na vama koji ste svojom prisutnošću obogatili se vjerom po duhu Svetoga Ivana Krstitelja. Evo, isto tako zahvaljujem ljudima koji su na bilo koji način doprinijeli materijalno, duhovno, da se ovo sveto slavlje ovako lijepo i svešeno proslavi. Evo, koliko. Gospodin s vama, neka sve zajedno blagoslovi sve mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u mir. Ja sam ovdje za ovdje. Ja sam ovdje za ovdje.
Braća. Je, Ivek moj.